Lijep pozdrav svima, evo nas i u 4. video lekciji o sofistima. U prošloj sam video lekciji rekao da sofisti nemaju možda čak razvijene filozofske sustave ili neke velike nauke, ali se ističu u dvije filozofske discipline. To su etika i gnoseologija ili epistemologija. Pa sam tu video lekciju započeo njihovom etikom, a u ovoj ću se video lekciji kratko osvrnuti i na njihovu gnoseologiju ili ti epistemologiju. Kažem kratko jer vidite da se slajd sastoji od doslovno jedne riječi. Cijelu njihovu epistemologiju možemo temeljiti na toj riječi. Skepticizam. Vjerujem da znate što znači biti skeptičan, što skepticizam je, pa ćemo taj dio preskočiti. Oni su dakle bili ekstremni skeptici. Mi smo toliko glupi da to nije istina, da nam zapravo ništa ne može poći od ruke kad je u pitanju znanje, saznavanje istine, dolaženje do spoznaje i sl. Jedan od sofista i jedan od najboljih govornika ikada, Gorgija, cijelu je njihovu gnoseologiju sažeo u jednu izjavu. Istina ne postoji. Kad bi postojala, mi ju ne bismo mogli dokučiti. A i kad bismo ju dokučili, mi to ne bismo shvatili. Znači nema nikakve šanse da dođemo u doticaj s nekom istinom. Prvo zato što ne postoji, drugo zato što ju ne bismo mogli uopće otkriti čak i da postoji, a treće, toliko smo glupi da mi to ne bismo ni shvatili kad bismo ju otkrili. Istine dakle nema. Prema tome, čovjek je slobodan misliti što god želi i vjerovati u što god želi. Biti uvjeren u što god želi. Naravno da su to sofisti shvatili i okrenuli cijelu priču na svoj mlin, jer vještom retorikom vi možete uvjeriti bilo koga u bilo što. Ako nema istine i ako možemo biti slobodni vjerovati u što god želimo, nema niti znanja. Dakle, ne možemo ništa saznati. Umjesto znanja preostaje nam vjerovanje. Najznačajniji sofist Protagora kaže da je čovjek mjera svih stvari. Onih koji jesu da jesu, a one koji nisu da nisu. Što to sad znači? Ja mogu misliti da Bog postoji. Netko drugi može misliti da Bog ne postoji. Ok, i tu smo stali. Njemu je mjera da Bog ne postoji, meni je mjera da Bog postoji. I nemamo se što tu više raspravljati. I sve se to zasniva na vjerovanju. Ja mogu vjerovati da postoji, netko drugi ne može vjerovati da postoji. Znanstveno ne možemo ni dokazati Božje postojanje, ne možemo ga ni poreći. Zbog toga sofisti nisu bili na dobrom glasu. Nema znanja, nemate koga čemu poučiti i ostaje vam samo vjerovanje. Ne postoji objektivna istina, nego svaki čovjek ima svoju istinu. I što ćete vi onda ikoga poučavati? Osim naravno dobroj retorici, jer tako možete uvjeriti druge u nešto svoje. A to baš nije u duhu filozofije, pogotovo ondašnje filozofije, pune uzvišenih filozofa. I to je to od ove video lekcije. Koristio sam se udžbenikom Borisa Kalina Povijest filozofije, priručnikom za pripremu ispita iz državne mature iz filozofije Dunje Marušić-Brezetić, udžbenikom Filozof i ja Tomislava Reškovca, te filozofskom hrestomatijom Povijest grčke filozofije Williama Keitha Chambersa Guthrieja.